Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u nov video i danas pričamo kako je uhapšen glavni vođa Cosa Nostre i kako je to Italija uspela da suzbije ovu ogromnu mafiju. Obavezno ostavite like i subscribe, svi me obavezno zapratite na Instagramu @genije, imate link dole u opisu i sada mi možemo da krenemo u ovu veoma zanimljivu temu. Najtraženiji šef italijanske mafije, Matteo Messina Denaro, uhapšen je na Siciliji nakon 30 godina bega. Messina Denaro je navodno zadržan u privatnoj klinici u glavnom gradu Sicilije, Palermu, gdje je bio na lečenju od raka. Navodno je šef ozloglašene Cosa Nostre, a suđeno mu je i osuđen je na doživotan zatvor u odsustvu 2002. godine zbog brojnih ubistava. U njegovo hapšenje učestvovalo je više od 100 pripadnika oružanih snaga, kako vojske, tako i policije. Ovo su na primjer neka od njegovih ubistava za koje je on osuđen: ubistvo antimafijaških tužilaca Giovannia Falcone i Paola Borsellina 1992. godine, zatim smrtonosni bombaški napadi 1993. godine u Milanu, Firenci i Rimu, zatim kidnapovanje, mučenje i ubistvo 11-godišnjeg sina svedoka mafije koji je radio za državu. On je navodno bio štićenik Totarine, šefa klana Corleone, koji je uhapšen 1993. godine, nakon 23 godine bekstva. Smatra se da je on posljednji čuvar tajne Cosa Nostre. Mnogi doušnici i tužioci veruju da on posjeduje sve informacije i imena onih koji su umešani u nekoliko najistaknutijih zločina mafije, uključujući bombaške napade u kojima su ubijeni suci Falcone i Borsellino. Iako je Messina Denaro bio u begu od 1993. godine, smatralo se da i dalje izdaje naređenja svojim podređenima sa raznih tajnih lokacija. Tokom decenije italijanski istražitelji često su bili blizu da uhvate Messinu Denara, prateći njegove najbliže. To je rezultiralo hapšenjem njegove sestre Patrizije i nekoliko drugih njegovih saradnika 2013. godine. Policija je također zaplenila vredne poslove povezane sa Messinom Denarom, ostavljajući ga sve izolovanijim. Međutim, postojalo je nekoliko fotografija Messine Denara i policija se morala osloniti na digitalne kompozicije kako bi rekonstruirala njegov izgled u decenijima nakon što je otišao u beg. Snimak njegovog glasa objavljen je tek 2021. godine. U septembru 2021. godine navijač Formule 1 iz Liverpoola uhapšen je pod pretnjom oružjem u restoranu u Holandiji, nakon što su ga zamijenili za Messinu Denara. Messina Denaro je godinama bio simbol nesposobnosti države da dopre do gornjih ešaloa sindikata organizovanog kriminala. Njegovo hapšenje je neočekivan znak nade da se mafija može iskoreniti čak i u južnim delovima zemlje, gdje se država smatra u velikoj meri odsutna i neefikasna. Vlasti su saopštile da Messina Denaro nije pokušao da pobegne kada je shvatio da se operacija odvija i da je priznao da je čovjek za kojim su karabinjeri tražili čim su mu prišli. Nakon hapšenja, počast radu oružanih snaga sjurio se iz celokupnog političkog spektra, kao i od lokalnih stanovnika. Sve se ovo odvijalo veoma brzo, jeste da je potrajalo skoro 30 godina, ali jedan veliki šef mafije je konačno uhapšen. I da ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se video, obavezno ostavite like i subscribe. Pišite mi u komentare predloge za neke nove videe, također mi pišite da li ste vi znali da je ovo zapravo glavni vođa Cosa Nostre. Sve mi pišite to dole u komentarima. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tog klipa ljudi, pozdrav!